kao što smo i najavili, u javnoj vatrogasnoj postrojbi Petrinja snimamo ovog puta njihovo novo nabavljeno navalno vozilo. S nama je zamjenik zapovjednika, kolega Prpić. On će nam nešto pobliže reći o ovom vozilu, međutim prije nego što krenemo uopće s opisom vozila, ja vas pozivam sve da se pretplate na naš kanal. Besplatna je pretplata, na taj način će vam dolaziti obavijesti, stisnete još ono zvonce i svaki put kad mi objavimo novi video, vama će doći obavijest da imamo novi video. Lajkajte, šerajte, vas ništa ne košta, nama puno pomaže da radimo i dalje ovako dobra videa. Ako su dobra, valjda vam se sviđaju da ne bi gledali. Mi se vraćamo kod našeg kolega Prpića. Kolega Prpić, bili smo već kod vas u postrojbi, snimali smo sve i sad smo rekli da ćemo ovog ljepotana malo pobliže upoznati, vi ćete nam pritom pomoći. Još nam jedanputa recite, ko nije gledao, možete pogledati video o javnom vatrogasnoj postrojbi Petrinja. Tamo smo već nagovijestili da ćemo nešto snimati u ovom videu, pa ćete vi nama sad ponoviti kad vam je došlo to vozilo. Vozilo koje je iza mene, proizvodnja je od strane Rosenbauera završila u 2022. godini, vozilo je došlo u 2023. godini. Radi se o Mercedes ATEG-u 1730, Rosenbauer Advanced Technology. Radi se o vozilu koje nama služi kao navalno, međutim ono ima višestruku namjenu, ima i opremu za tehničke intervencije, ima i 200 litara penila, 3000 litara vode, dupla kabina i sve što ide uz to. Mi ćemo sad malo pobliže pogledati, najprije ćemo krenuti od kabine, pa eto, idemo vidjeti što imate najprije u kabini s mjesta vozača, pa ćemo onda od traga u momčarsku kabinu i onda po boksovima. Može tako? Može. Ajde idemo. I evo nalazimo se u samom vozilu, vozilo navalno sa duplom kabinom, tu ste na mjestu vozača. Što ima sve ovdje u ovom dijelu ove kabine? Znači ovdje je vozilo opremljeno cijelom upravljačkim sklopom iz kojeg se kontrolira apsolutno sve po pitanju nadogradnje. Ovo je upravljački sklop, koje sve funkcije imate na njemu? Evo, recimo ovo je nekakav pregled vozila, ukoliko je bilo što upaljeno na vozilo ili otvoreno od boksova, ovdje to vidimo, ovo nije slučaj, ali evo recimo upalimo rotacije, vidimo da su one upaljene na vozilu. Ovdje se vraćamo na glavni izbornik, osvjetljenje kabine iza, otvaranje i zatvaranje prozora u kabini. Ovdje imamo pregled koliko imamo u svakom rezervaru pjenila, koliko imamo vode, ali pumpa upaljena nije. Možemo, znači, gasimo rotacije na vozilu. Ovdje možemo upravljati zadnjim displejom za kako bi drugim sudionicima u prometu davali nekakve zapovjedi. Znači recimo, nesreća. I ako hoćemo dati obavijest u kombinaciji sa još nekakvom dodatnom zapovjedi, stisnemo dva gumba i onda imamo pokazivač smjera u kojem se treba kretati promet i što se događa. Predefinirani su ovdje nekakve mogućnosti, može se još toga dodati, ali evo mi smo definirali da bi nam ovo trebalo biti dovoljno. Isto tako, dalje imamo pregled apsolutno sve rasvjete na vozilu, može se upaliti cijelo osvjetljenje, iz kabine vozila se može upaliti i generator koji je u samom vozilu ili generator koji je na samom vozilu, možemo osvijetliti sve ili po ovim funkcijama samo jedan dio ovog okoliša oko kamiona. Ukoliko imamo nekakvih grešaka, naravno da nam se to izbacuje i da vidimo da nema aktivne greške niti na pumpi, niti na nadogradnji, niti ništa, ali ovo je mozak kamiona i glavni alat kojim vozač upravlja. Nešto slično, ali još sa više funkcija imamo iza otraga na pumpi, znači sve što se ovdje može napraviti, može i na samoj pumpi gdje strojar može to rješavati, a ovaj displej je pomičan tako da u slučaju da je vozač zauzet, a nešto treba tu napraviti, voditelj okrene zaslon sebi,
pogleda i odradi ukoliko je nešto potrebno. Znači, u mnogo čemu olakšava rad strojara, samog voditelja. Da, tako je. Znači, olakšava rad voditelja intervencije i vozača, odnosno strojara, plus naravno kroz softverski dio ide i podrška za servisere i za sve ostalo u slučaju da postoji nekakav kvar ili greška na samom vozilu. Ovdje, osim tog upravljačkog sklopa, imamo i GPS direktno iz vatrogasnog operativnog centra. Tu dolazi lokacija koja vodi vozača do samog mjesta intervencije. Ovdje imamo još jedan zaslon. Taj zaslon je za kameru rikverc u kojoj je ugrađen još dodatno mikrofon. Gore imamo 2 radiostanice, analogno digitalnu i tetra radiostanicu. Samo vozilo nakon nekakvih 5 minuta neaktivnosti ima jednu još dodatnu ovdje sklopku i isključi svu struju na vozilu i onda prije paljenja se samo ovdje mora kliknuti 1, da ne bi, to je dodatna sigurnost kako se ne bi izvukli akumulatori iz vozila iz nekog razloga. Vozač ovdje poprilično je udoban i komotan, tu imamo još dodatne opreme, imamo recimo ovdje dodatni držač kacige za voditelja intervencije i za vozača. Ovdje imamo radio veze za voditelja i vozača i imamo još baterije. Ovdje imamo utičnice gdje se može još spojiti nešto dodatno od opreme ako bi bilo potrebno. Vozač kako bi u svakom trenutku mogao pogledati van vozila ili sa strane, osvijetliti si nekakav put ili vidjeti koliko ima u nekakvom mraku do nekakvog gruba cesta, nešto može dodatno što im ručnim reflektorom si osvijetliti to što mu je potrebno. I naravno još ovdje imamo i dodatne boksove za nekakvu dokumentaciju i za dodatnu opremu. Dobro, a mi idemo sada pogledati što ima u momčadskoj kabini. Može. I evo nalazimo se u momčadskoj kabini. Momčadska kabina je opremljena za koliko vatrogasaca? Znači ovdje imamo 5 sjedećih mjesta, na koja 3 imamo izolacijske aparate gdje se vatrogasci mogu opremati izolacijskim aparatima putem na mjestu intervencije i još 2 dodatna mjesta s ove strane vozila. Izolacijski aparati su na ovoj strani vozila u slučaju kočenja da su zbog aspekta sigurnosti i još dodatno ono što je bitno naglasiti s tog aspekta sigurnosti, izolacijski aparati čim vozilo kreće se blokiraju i dok vozilo nestane se ne mogu skinuti. I imamo zračne jastuke, znači ovdje i ovdje bočne kako bi još imali dodatnu sigurnost za same vatrogasce koji su u duploj kabini. Znači, pazilo se prilikom izgradnje na sigurnost samih vatrogasaca prilikom vožnje. Vidimo tu su svjetla, vjerovatno postoji noćni mod svjetla. Tako je, imamo nekakav noćni mod svjetla i ovo svjetlo koje je crveno u trenutku kad vozilo radi, odnosno kad je vozilo stiglo na mjesto intervencije i povuče se ručna, pali se zeleno kako bi vatrogasci znali da mogu sigurno izaći van. Ovdje imamo... Osim samo izolacijskih aparata i mjesta za sjedenje, tu vjerovatno ima i pod klupama razne opreme još i ovdje imamo jednu policu. Da, znači ovdje imamo policu gdje imamo opremu koja je potrebna samoj ekipi na mjestu intervencije. Imamo termovizijsku kameru, imamo dodatne lampe, ovdje imamo još nekakve dodatne opreme kao što su rezervne rukavice, recimo kao što je maska, ogledala za dimnjake, nekakva sitna oprema, glass management za staklo za prometne nesreće. Imamo i ovdje još torbu prve pomoći.
torbu prve pomoći, imamo još dodatan alat ovdje ispod, ovdje imamo automatski vanjski defibrilator kao neizostavni dio prve pomoći, rukavice kako bi se zaštitili na prometnim nesrećama, imamo palice za usmjeravanje prometa ovdje koje su na cijelo vrijeme na napajanju kako im baterije mogle biti uvijek pune. I ispod sjedala imamo još dodatne opreme. Ovdje sam primijetio izvlačnu stijenu. Tako je. Koja može i kao mali pisaći stol koristiti. Znači, ova izlašna stijena može poslužiti recimo ako imamo nekakvu dugotrajnu intervenciju, da bi mogao se staviti nekakav laptop ili nekakav rukovnik kako bi voditi intervencije, mogao malo komotnije voditi intervenciju, jer tijekom trajanja intervencije nemamo nikoga u duploj kabini, a kao nekakav dodatan radni prostor je odlična. Dobro, što još imate interesantnoga? Ono što je bitno naglasiti, znači svu komunikaciju koju ide preko radio veze, vatrogasci čuju na ove zvučnike ovdje, mogu je kontrolirati tu glasnoću i isto tako mogu otpustiti sjedala u nuždi u slučaju da se nešto desi, ovo zaključavanje mogu prisilno tipkom ovdje otključati i isto tako radijski prijemnik ovog radija koji svira na radiofrekvenciji, ali isto se može čuti ovdje u duploj kabini. Kako je kabina dobro opremljena i sve, možemo samo pretpostaviti što ima u boksovima. Pa idemo pogledati što imate u boksovima. Krenut ćemo sa lijeve strane. Može. I nalazimo se kod prvog lijevog boksa, ajmo ga tako nazvati. Ovo je ko transformer. Znači što sve tu imate od opreme, to je za tehničke intervencije, vidim više ovdje. Tako je, ovaj boks nam je opremljen za tehničke intervencije, baterijski hidraulični alat, Weberov, ovdje su baterije, još dodatno baterije su tamo na punjačima kako bi uvijek imali spremne. Imamo još ovdje dodatne cilindre uz baterijski alat i koji su spojene na ovaj agregat koji se isto pogoni pomoću baterija. Sa dva ova cilindra imamo jedan ovdje, u biti 3 cilindra, jedan je s ove strane, dva su sa one tamo strane, lance i sve ono što je potrebno još za tehničke intervencije. Alat, motorna pila, rezač pedala s ove strane, razna oprema po boksovima. I kolut za prekidam te. Nije pristojno, već sam dobio opomenu zašto prekidaš čovjeka i komentiraš kada objašnjava. Tu je kolut za tako, znači pod zrakom imamo i tamo kolut za struju, s ove strane imamo kolut sa zrakom kako bi mogli na recimo 12 metara udaljenosti dobiti zrak pod pritiskom u slučaju da nam iz nekog razloga zatreba. Ovdje imamo uređaj za povlačenje, Tirfor, tako je. Imamo još gore dodatnu opremu za stabilizaciju vozila, zaštitu oštrih rubova i ostalo. Evo, i naravno nekakav alat koji je potreban još na vatrogasnim intervencijama. S ove strane ove police. Dobro. Možemo krenuti na drugi boks. Možemo. Znači, ovdje imamo još dodatni alat, recipročnu pilu, kutnu brusilicu, aku. To je u biti sve aku alat. Aku alat, tako je. Ovdje imamo B cijevi sa vozačeve strane i imamo ovdje baterijski ventilator koji isto spojen cijelo vrijeme na punjač kako bi uvijek ta baterija bila puna.
I ovo nam je dio koji se odnosi na armature za vodu, odnosno za gašenje. Ovdje imamo znači s ove strane vidite cijeli niz mlaznica, razdjelnica, prijelaznica i sve vezano za nekakve bitne armature za vodu, za gašenje na samoj intervenciji. Ovo ovdje je košara ova sa cijevi i na njemu je odmah i zaštita za vrata da dim ne izlazi van, tako? Tako je. Zavjesa ona zaštitna. Tako je, te košare su nam se izvrsno pokazale recimo za požare stanova na stubištima i nešto, da lakše polažete cijelu prugu dok idete na nekakav 3., 4. kat i slično. Tu su izlazi i B cijev odmah sa razdjelnicom spremno za pružanje mlaza. Tako je. Znači ovdje su nam 2 izlaza, jedan je pneumatski, drugi je ručni ventil, još dodatne prijelaznice, cijev ovdje je B spremna, spoji se ovdje i samo se povuče do tamo gdje treba. Dobro. NH35 Rosenbauer pumpa, brzonavalno vitlo u dužini od 30 metara, upravljački sklop pumpe, sada upaljeno vozilo imali bi sve funkcije, kasnije ono kao napravo što smo imali, tako i tu. Još malo kompleksnije, budemo pokazali malo kasnije, pedala za elektronsko namatanje samog brzonavalnog vitla i upravljački sklop za rasvjetni stup, koji može raditi, osim što radi žičano, može raditi i Bluetooth, znači da fizički voditelj intervencije se udalji od vozila i upravljati samim sklopom. Ono što je bitno da sve funkcije vozila koje smo vidjeli tamo mogu se i ovdje i još dodatno upravljati pumpom, pjenilom, međumješalicom na vozilu i ostalim, i on može se ovako pomicati po samoj potrebi. Znači, ovisno o visini vatrogasca, on sebi namjesti. Da. I ovdje imamo popunu vozila. Na ovom zadnjem dijelu imamo pripremu za vučno vozilo. Ovdje uz pomoć ovoga možemo na vrlo jednostavan, lagan način spustiti ljestve sa krova vozila da se neko ne bi morao penjati. Evo sad nalazimo se tu na krovu, tu ima veliki boksovi, tu su još sastavljača ova. Tako je, evo, krov vozila nam je poprilično zanimljiv. Imamo 2 boksa, ovdje imamo prostor rasvjetnog stupa, ljestve sastavljače, još ljestve koje smo malo prije vidjeli dolje, prostor za spajanje topa i imamo još ovdje iza roller za lakše spuštanje ljestvi, da se ne guli po kamionu, i popunu rezervara pjenila. Ovaj boks, to je dosta dugačak boks, tu stane dosta opreme. Dosta opreme. Zahvalan je. Znači ovdje imamo nosila i koritasta i dasku sa bočnim fiksatorima, prostor za top, još nešto ostale opreme. Imamo ovdje prijelaze za vozila i za cijevi, metlanice, imamo za ručno namatanje vitla ovdje i imamo čaklju. I na boksu su, kao što vidite, neodvojive, mislim mogu se odvojiti, ali su nosači zavareni u sam krov boksa za ljestve sastavljače. Ovdje imamo još jedan boks, njega smo iskoristili da nam prtnjače budu tu za svaki slučaj. Ovo vozilo inače ne ide na požarotvorni prostor, ali evo, u slučaju da se desi da ih imamo tu. I evo nas sad sa desne strane vozila, recite da vidimo šta imate tu. Imamo rezervne spremnike sa pjenilom, imamo ovdje bocu koja nam je
bocu sa stlačenim zrakom koja nam služi za visokotlačne jastuke, vatrogasni aparat i jedan drugi. Imamo ovdje mlaznicu za srednje tešku i tešku pjenu. To je kombinirana mlaznica. Kombinirana mlaznica, da. Evo, ona ima unutra i kako izgleda. Ovdje je ručica gdje se može prebaciti s jedne na drugu. Imamo dodatno ovdje higijensku stjenku za higijenu vatrogasaca. Sapuni i sve ostalo, voda iz rezervara, zrak za posušiti ruke. Međumješalicu, još neke dodatne stvari. Ovdje imamo 2 Nautilus potopne pumpe i naravno kao i s one strane simetrično imamo 2 izlaza od kojih jedan je pneumatski, a drugi ručni. Ovdje imamo set cijevi, ali na ovoj strani za vatrogasce, alat za provalu hidraulični, užeta, produžni kablovi, nekakve ploče za brtvljenje i ovdje će nam još doći nešto od alata dodatno, vjerojatno će to biti pila za rezati beton i slično. Dobro, ostavili ste si mjesto za to. Tako je, da. Uvijek tijekom rada se desi da vidimo da bi možda nešto još valjalo poboljšati i promijeniti. Ovdje imamo visokotlačne zračne jastuke. Ovdje je komplet za upravljanje njima. Još jedna boca direktno koja je spojena ovdje, a ona je tamo rezervna. I ovdje imamo na stalno napajanje isto signalne znakove za upravljanje prometom, odnosno upozoravajuća svjetla za promet. Rasvjetljenika dosta. Imamo još ovdje dodatni reflektor baterijski, produžne kablove, reflektore, prometne čunjeve gore, spremnike sa gorivom, ovdje gore je oprema za rad na visini, produžni kabel 30 metara i agregat od 5,5 kW. Evo da, gledatelji, kao što možete primijetiti, ja šutim cijelo vrijeme, dobio sam prigovor od jednog gledatelja da se previše ubacujem dok čovjek objašnjava. Evo, ja ću se potruditi da se suzdržavam, iako mi je malo teško ne komentirati kad vidim ovako opremljeno vozilo. Vidjeli smo sada sve na vozilu, ja sam s vozilom oduševljen. Kamo sreće da svaka vatrogasna postrojba ima ovako jedno vozilo i ovako opremljeno. Ja se zahvaljujem Prpiću što nam je isprezentirao detaljno, u detalje i vrlo profesionalno ovo vatrogasno vozilo. Vidi se koliko volite ga, koliko držite do njega i koliko vam on pomaže. Što manje to bolje, da bude trebalo, ali eto, pomaže. I ono što je bitno, vidimo koliko su i Austrijanci pazili dok su ga radili, vozilo je proizvedeno u Lincu. Da. I vidi se i ta završna obrada materijala i sve ostalo da su pazili na svaku sjednicu. Vozilo je prekrasno. Još jednom, kolega, hvala na ovoj prezentaciji, a vas, dragi gledatelji, pozivam da se pretplatite na naš kanal, da pratite nas i dalje, komentirajte, lajkajte, šerajte. Toliko za sada, još ćemo vam pustiti jedan video iza ovoga autoljestvu. Čekajte do tada, vidjet ćete jednu prekrasnu autoljestvu javne vatrogasne